Program poticanja stanogradnje pokreće se i u Osijeku u suradnji s Agencijom za pravni promet i posredovanje nekretninama. Zamjenik ministrice graditeljstva i prostornog uređenja Željko Uhlir istaknuo je kako je putem programa POS-a do danas realizirano više od 5500 stanova u cijeloj državi ukupne vrijednosti od 2,5 milijarde kuna. Direktor APN-a Slavko Čukelj naglasio kako je u program POS-a do sada u Slavoniji i Baranji izgrađen 291 stan, od čega u Osijeku 72 stana, ali je posljednja građevina dovršena 2004. godine, a u zadnje vrijeme nije bilo suradnje s gradskom upravom. Kazao je kako APN provodi anketu kako bi se provjerilo zanimanje građana za ovaj program. Takva se procedura provodi ako lokalna samouprava ne surađuje u projektu, pa APN upućuje javni poziv građanima radi utvrđivanja potreba za stanovima. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost donio je odluku da se u okviru pomoći jedinicama lokalne samouprave za sufinanciranje strojeva i posuda za odvojeno okupljanje otpada gradu Vukovaru odobri oko 6 milijuna kuna. Od tog iznosa 2,3 milijuna kuna odobreno je za kupovinu kompaktora otpada, 2,3 milijuna kuna za kupovinu posuda i kontejnera i još 1,2 milijuna kuna za kupovinu posuda u kojima će se odlagati papir, staklo te tvrdi bio otpad. Vukovarski gradonačelnik Željko Sabo istaknuo je kako je donacija iznimno vrijedna, jer kompaktor koji smanjuje volumen otpada koji se odlaže omogućit će odlaganje većih količina otpada na Petrovačkoj doli. Novi kontejneri će biti poluzatvoreni i bit će ukopani u zemlju. I dok većinom slušamo priče o tome kako mladi Hrvati odlaze iz Hrvatske trbuhom za kruhom, ima i potpuno drugačijih priča. Obitelj Plišo vratila se iz Njemačke u Vukovar kako bi ovdje dalje gradili svoju budućnost. Na vukovarskoj Mitnici otvorit će dom za stare i nemoćne osobe u kojem će posao naći oko 25 osoba. U zgradu od 2104 metara do sada su uložili vlastitih 8 milijuna kuna, a za dovršetak radova potrebno im je još 4 milijuna kuna koje se nadaju osigurati kroz kredit HABOR-a. Potencijal za uspjeh obitelj Plišo vidi u činjenici kako u istočnoj Hrvatskoj trenutno živi oko 130 tisuća ljudi starijih od 65 godina. Nakon otvaranja, novi dom za stare i nemoćne osobe Magnolija imat će kapacitete za 80 korisnika, o kojima će skrbiti 22 osobe. I u Osijeku je Međunarodni dan obitelji. Druga je ovo godina za redom da obiteljski centar Osječko-baranjske županije obilježava ovaj poseban datum koji je u svijetu prvi put obilježen 1994. godine na inicijativu Ujedinjenih naroda. Osječki je Trg slobode tim povodom bio mjesto za različite zabavne i edukativne radionice. U ovaj projekt uz obiteljski centar Osječko-baranjske županije bili su uključeni i policijska uprava, građanska prevencija Osječka škola, Gradsko društvo Crvenog križa, Đakovačka nadbiskupija, Bračno i obiteljsko savjetovalište te udruga Neovisnost. Nakon što je tek zaključena sezona u kojoj je ženski rukometni klub Osijek ostvario osnovni cilj, a to je ostanak u prvoj ligi, jednom od najuspješnijih sportskih kolektiva istočne Hrvatske, iznenada je zaprijetilo gašenje. Riječ je o iznenadoj blokadi klubskog računa zbog dosad nepoznatih i nagomilanih dugova od ukupno 50 tisuća kuna koji su uglavnom stvoreni između 2003. i 2007. godine. Klubski predsjednik Krešimir Dorić uputio je otvoreni apel javnosti za spas kluba kojim prijeti gašenje i samim tim raspuštanje svih natjecateljskih ekipa. Ženski rukometni klub Osijek osnovan je 1954. a u svojoj povijesti osvajao i dva pokala Kupa europskih pobjednica kupova. Za sutra prognostičari najavljuju promjenjivo vrijeme uz mjestimičnu kišu, a osobito poslije podne i pljuskove s grmljavinom. Ponegdje je moguće i jače grmljavinsko nevrijeme. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretat će se od 12 do 16, a najviša dnevna od 21 do 27 stupnjeva Celzijevih.